Dobar dan, drage dame. Danas ćemo da radimo jednu morsku kutiju. Na ovoj kutiji biće jedan morski divni motiv i pokušat ću da dočaram more na kutiji. Sada ćemo da maknemo šarkice i ručkicu i krećemo sa radom. E, ovako, znači kada sam je razmontirala, za početak ću sa hibrid bijelom bojom da pređem jednom cijelu kutiju kako bi mi bila odlična podloga za sve ono što ja planiram danas da radim sa njom. Znači i iznutra i s polja farbamo kutiju bijelom bojom. Možete naravno koristiti i bijelu boju za beton. To sve zavisi koju imate trenutno na raspolaganju. Meni je nestalo za beton, pa ću danas da radim sa hibridnom. Znači farbamo sve. Evo ovako, znači kutija je ofarbana i spremna za rad. Sljedeći korak je lijepljenje motiva na poklopcu. Ovaj put sam oštampala motiv na običnom papiru. Sada ću da ga sječem i da ga lijepim. Znači ovako, uzet ću ljepilo. Već znate kako radim sa papirom. Nanesem lak ili ti ljepilo na površinu. Ni predebeo, ni pretanak sloj, ali pobrinete se da pređete baš svaki dio, jer ondje gdje ne pređete, motiv će da vam se podigne kada se osuši. Tako da, znači, ovako ga prelakiramo sve. To je to što se tiče podloge. Zatim uzmete motiv i postavite ga. Malo ga izravnate sa prstima. Ovo što je višak, to ćemo da maknemo sa švirglom. Zatim uzmete najlonsku kesu i dobro uprete kako bi vazduh izašao i kako bi se motiv lijepo prelijepio. I nema šanse da dođe posle do podizanja motiva ako radite ovako. Vidite. E sad uzet ću šmirglu. Sa šmirglom znači mičete ovaj višak. Skinemo višak sa svih strana. I evo kako to izgleda kada se maknu ivice i sve. Znači stvarno je super ispalo. Sljedeći korak je farbanje. Znači spodnju stranu ću da farbam sa Dorinom plavom 154, to je ova nijansa. S njom ću da ofarbam cijelu spoljašnjost kutije. Unutrašnjost za sad ne diram, to ćemo s nekom drugom boljom. Mada sad će biti stvarno u plavim nijansama. A sad znači idemo da farbamo sa plavom. Jao, to je to što volim kod Dorinih boja. Znači jedan potez četkice i završili ste farbanje. Znači, tako su divne, tako su lijepo pokrilne i tako su sjajne. Znači, ovako, na ovaj način ofarbam cijelu spoljašnjost kutije. Evo ovako izgleda kada sam je ofarbala sa Dora plavom bojom. Sljedeći korak je unutrašnjost. Trebamo i nju da sredimo malo. Ovako, ovdje, sa unutrašnje strane poklopca ću da nalijepim ovaj motiv. Ovako. Znači, u pitanju je salveta. A ostali dio ću da ofarbam sa kombinacijom ove plave boje, odnosno tirkiz, 36, 32 Art Deco i kombinacijom bijele boje. To ćemo sad raditi. Znači, ovako. Ove dvije boje ću polako da miješam, jer mi treba samo malo svjetlija ova tirkiz. Evo ovako. To je ta nijansa s kojom ću da farbam donje dio kutije. Da, odlično je. Znači, sada ofarbamo unutrašnjost kutije. Evo ovako, znači, ofarbali smo i unutrašnjost. Gornji dio smo ofarbali samo ivice, jer ćemo ovdje da lijepimo motiv. Evo da vidim. Znači, ovako. Znači, salveta će da dođe ovdje. Ovako.
Ovo ćemo sada da ostavimo da se suši. Ovo nam je unutrašnjost. Dok se ovo bude sušilo, ja ću da pređem da radim donji dio kutije i njega ću da nijansiram sa bijelom, sa svjetloplavom, sa crnom i sa zelenom bojom na sljedeći način. Ovako, znači, prvo ću sa običnom crnom akrilnom bojom da izvučem kao linijice. Znači, tu mi ne treba puno boje jer želim da se samo onako malo naziru. Uzmete najtanju četkicu koju imate, to bude onako malo. Recimo, da vidimo, ovo mogu na tri dijela. Znači, ne moraju sad vama da budu, ne znam, previše precizne te linije. Mislim, to je sve kako vi želite. Meni ruka inače nije precizna, tako da to svakako neće biti precizno. Ali ću ja to poslije da vješto sakrijem. Znači, ovako. Potrebno mi je samo da se one naziru. Ovdje djeluju možda malo jače, ali to ću svakako da razblažim poslije. Na isti način odradim i ostale ibice. I ovako bi to izgledalo otprilike. E sada, znači, uzmete bijelu koju smo koristili malo prije. Znači, evo meni je ostala ovdje. Uzmete malo bijele, otresete višak i onda opet na ubrus. Da četkica bude skoro suva. Sa takvom četkicom, znači, povlačit ćemo ovako nasumično linije. Samo eto da nam se vidi onako kao bijela boja. Da se ona nazire. Vidite? Znači, ona se onako... bukvalno jedva nazire, negdje možete da pojačate. Ovako. Vidite. Na ovaj način ću odraditi preostale stranice. Evo kako to izgleda kada se malo pređe sa suvom bijelom četkicom. Sada ću to isto da uradim sa zelenom, znači 9065 kadence zelena. Na isti način, kao i do sad, znači malo boje, očistimo četkicu i neizmjenično na mjestima gdje želimo. Ovako, znači, bukvalno sa skoro suvom četkicom uzmemo i šaramo ovako. Sjećam se da ću zelenu stvarno samo onako malo da stavim, ukoliko, nadam se, ne pretjeram, potrudit ću se da ne pretjeram. Ovako. Da nam se to malo onako stopi s motivom. Ovako. Vidite? Vidite na ovaj način. Znači, pređem sad i ostale ivice pomalo sa zelenom. Evo ga sa zelenom. Znači, baš je onako skoro kao na motivu. Sljedeća stvar koju ću da radim je da dodam aplikacije koje sam pripremila. A to su, svašta nešto. Znači, imamo ovako brodić, morske konjiće, školjke, sidra, kormilo, bisere, mrežu, svašta nešto. Ovo ću sad sve lijepo da poslažem na kutiji, s tim što ću prvo da ofarbam brodove i ove drvene aplikacije. I ovako, ja sam ofarbala moje aplikacije i sada ću da lijepim sve to. Znači, što se aplikacija tiče, vi sve to lijepite onako kako vi mislite da je lijepo, kako se vama dopada. Tako da ću ja sad samo da krenem i da ih redam. Znači, ovako. Znači, ovog silikona stavljam jako malo, zato što on dosta brzo hvata. Ovako. Ovako. Kao što sam već rekla, znači sve redate kako vi želite, kako se vama dopada. Ja imam tu i neke kamenčiće koje ću također da stavim na kuticu. Jer mislim da će to biti lijepo. Znači, dekorišete sad kako se vama dopada. Ovo će da bude prava ljetna kutica. Biće mnogo, mnogo lijepa. Tu imam i neke školjkice koje ću da stavim, koje su meni jako lijepe. Pogledajte. Doduše, ovo su stvarno kupovne. Ovakve nisam našla na plaži. Ostale koje ću stavljati su sa plaže. Ovako.
Znači, ja ću sada da lijepim svoje ove dekoracije. Ovaj ovdje dio ću da prerežem sa skalperom. Idem da ih stavljam. I evo kako to izgleda kada sam ja nalijepila aplikacije koje sam ja htjela. Odnosno, uopšte kako izgleda kutija kada je gotova. Ostaje samo da je prilakiram. Imamo školjkice sa biserom. Kako sam ja ovo postavila kameru? Ne znam, vidite li dovoljno lijepa, koliko je kutija lijepa. Toliko od mene za ovo druženje. Družimo se opet uskoro. Ukoliko vam se ovaj video dopao, ostavite like, pretplatite se na kanal i do sljedećeg druženja.